Dok mnogobrojni vrtovi u Gornjem Vrapču u Zagrebu snivaju svoj zimski san, vrt Mirjane Novo Sel pun je proljeća. U raznobojnim lončićima skupilo se poveliko biljno društvance, koje svojom ljepotom prkosi zimskim krajolicima s druge strane prozora. Ima svašta. Ima Adam koji su stari 15 do 20 godina, ima orhideja koje su isto dosta stare, drvo života, slonova noga, kaktusi, fikusi. Ideja za vrt javila se prije nekoliko godina zahvaljujući intenzivnom društvenom životu njezine djece, tada rastulumarenih tinejdžera. Tražili su uvijek neki prostor za neke tulume, proslave, rođendane i onda smo odlučili napraviti jedan prostor koji nije baš vezan uz kuću da se mogu zabaviti s društvom, a i mi. Danas su djeca odrasla, ali je zimski vrt i dalje omiljeni prostor okupljanja obitelji i prijatelja, no i više od toga. Mirjan je ovo radno mjesto jer odavde vodi obiteljski obrt. Jedna je od onih sretnica koja radi i uživa, jer u ovakvom prostoru nikada ne nedostaje inspiracije, a zbog opuštajućeg ugođaja gotovo da ne zna što je umor. Puno je lakše raditi u ovakvom prostoru nego zatvorenom. Ovdje ima puno svjetla, u stvari ne osjećate se ko da radite. Znamo reći, nikad nećemo ići na godišnji jer nam je svaki dan godišnji ovdje. Ponekad se Mirjanin zimski vrt pretvori u svojevrsno lječilište za cvijeće. Naime, njezine joj prijateljice donose svoje cvijeće koje je uhvatila kakva bolest. Ovdje se čudesno oporavi. Biljkama, kao ljudima, je potrebno za rast neka nježnost. Pa ja to recimo kroz priču. Kod svake biljke nešto joj ispričam, pohvalim ju. I eto tako, napreduju. A orhidejama trebaju poljupci, kaže kroz smijeh Mirjana. Ljubav prema cvijeću uzvraćena je ljubav od koje ste cijeli dan nasmješeni i puni dobre volje, pa makar vani bio sivi mrazni sjećanj.